Ode čovjek. Presjeklo ga. Ma cap i gotovo. Osjetio nije. A ne, nije korona. Nije, ma kako? Otišao u ćevapđinicu. Naručio 10 ćevapa sa lukom. Sve pojeo. Popio kolu da podrigne. I kad je krenuo kući, podrigne sebi u masku. Ja godinu dana govorim, maska može, ali ona Varteksova, od Varteksovih gaća, sa džepićem naprijed, ono, znate, eto. Da je bio džepić naprijed, bio bi živ. A vi kako ste? Aj zdravo.